Opatija ponovo ruši turističke rekorde. Sezona odlično prolazi, a najbolje o turizmu govore brojke koje samo rastu od početka godine. Upravo s jučerašnjim datumom ostvareno je 800.000 noćenje, dva tjedna ranije nego 2014. U Opatiji se od početka godine odmaralo više od 260.000 gostiju. Po strukturi to su većinom tradicionalna tržišta, Nijemci, Austrijanci, domaći gosti, Slovenci, Mađari i Italijani, a najviše borave u hotelskom smještaju 85%, dok 15% pripada privatnom smještaju. Dobri rezultati su se tako nastavili jer je u predsezoni Opatija bila rekorder Kvarnera sa povećanjem od 10% u odnosu na godinu ranije, a ono što veseli su i dobre najave za postsezonu. Već u rujnu krećemo sa Učkarskim sajmom, zatim preko Bečkog tjedna i Bečkog bala, kroz cijeli niz koncerata u sklopu festivala Kvarner u 9., 10., 11. mjesecu. U 12. mjesecu nas očekuje advent koji će zasigurno isto biti bogat, a prvi vikend u 12. mjesecu je tradicionalno rezervirani za festival čokolade koje ove godine slavi 10. jubilarno izdanje, pa se nadamo da će sva ta događanja u svakom slučaju doprinijeti većem broju gostiju. Dobrim rezultatima doprinijele su i brojne realizirane investicije, pa je tako Opatija i ove godine narasla za brojne nove krevete, ali i drugu popratnu turističku ponudu.